Znači šesti memorialni turnir Goran Brajković, turnir za uzrast mlađih pionira u 13. Šest ekipa podijeljenih u dvije grupe i u finalnoj utakmici igraju Dubrava i Sloboda iz Ljubljane. Opatija je završila na petom mjestu, pobjedila je utakmicu za peto mjesto Rudar sa 2-0. Treće mjesto je osvojila ekipa Otvorene škole Olimpije iz Ljubljane, koja je pobjedila na 11 terce momčad Grobičan. Ovaj Marine, nemoj sleđa. Bravo. Za najbolji igrači su turnira proglašena je Gabriela Brajković-Enka Opatija. Kompleti mama, ne da se ti ja. Najbolji pojedinac turnira, odnosno najbolji igrač turnira je Juraj Frigani, nogometni klub Dubrava. Treće mjesto je osvojila Otvorena škola Enka Olimpija, najbolji se uključi 30. nogometnog kluba Opatija, Robert Pečić. Drugo mjesto na turniru osvojio je Enka Sloboda iz Ljubljane. Nagradu uručuje bivša nogometna kluba Opatija Šimi Zdravko. I na kraju pobjednik turnira nogometni klub Dubrava. Nagradu uručuje Marina Kirić. Yeah.